Dobro jutro, dragi prijatelji. Moje ime je Sanja Kraljević i vodit ću vas kroz aromatični svijet kulinarstva. Salate mogu da se pripreme na bezbroj načina, ali da li ste te salate i povrće mogu da zamijene grickalice? Naravno da mogu i preporučljivo je čak da barem jedan put dnevno pojedemo neku svježu šargarepu, svježi krastavac ili nešto slično. Danas ću spremati jednu salatu koju možete poslužiti kao međubrok ili užinu. I zove se salata od poriluka. A u sastojaka nam je potrebno poriluk, praška šunka, feta sir, kisela pavlaka i majonez koji sam ja prethodno pomiješala. I tost hljeba. Možemo krenuti sa sjedinjavanjem svih sastojaka. Uzet ćemo jednu veću posudu. Prvo ćemo da stavimo poriluk u nju. Ja sam poriluk prethodno izrezala na kolutiće. Vi možete da ga sječete na trakice kako god vam odgovara. Zatim ću da dodam prašku šunku. Nju sam isto izrezala na sitne kockice prethodno. Feta sir. I 2 decilita pavlake koje sam prethodno sjedinila zajedno sa 25 grama majoneza. Sve ću to lagano da promiješam. Sastojke ćemo polako da miješamo dok ne sjedinimo dobro smjes. Naravno, zasolit ćemo salatu po želji. Sada kada smo dobro sjedinili sve sastojke, možemo polako da ih namažemo na tost hleb. Preklopit ćemo sa drugom polovinom. Preporučljivo je da barem jedan put dnevno imate kao obrok salatu. A ova salata je tim bolja što je možete pripremiti dan ranije i onda servirati sutra dan kao užinu. Tost ćemo sada da presječemo dijagonalno i da serviramo na tanjir. Uživajte u ovom večernjem obroku uz čašu dobrog, bijelog i kvalitetnog suvog vina Lagum Chardonnay Vino Župa. Ukoliko želite da neko od vaših recepata spremamo baš ovdje u aromatičnoj kuhinji, posjetite našu Facebook stranicu Aroma i konto Domaća trgovina i ostavite vaš recept u inboxu. Do sljedećeg viđenja i neka vaša kuhinja bude puna prelijepih mirisa kao i aroma. Doviđenja.